Danas ćemo, moji dragi gledatelji, govoriti o još jednom izvanrednom prirodnom lijeku koji značajno može pomoći zdravlju vaše jetre, ali i puno drugih perspektiva. Govorit ću o specijalnom ulju koji se naziva ulje od noćurka, govorit ću vam o zdravstvenim blagodatima i na kraju emisije ću vam dati točne preporučene dnevne doze za bolesnu jetru kada uzimate ulje noćurka iz perspektive onih dodataka prehrani kojih danas super jednostavno možete kupiti u dućanima zdrave hrane. Noćurak ili Oenothera biennis je zeljasta biljka iz porodice pupoljki. Osim jestivih listova, latica i korijena, za zdravlje je najznačajnije esencijalno ulje noćurka koje se dobije prešanjem sjemenki. Ulje noćurka se koristi kao dodatak prehrani i iznimno je cijenjen za svojih protuupalnih i antioksidativnih svojstava. Mi danas ovu vrstu biljke itekako možemo pronaći i u Europi i u Aziji i u Africi najčešće. Ima one krasne svoje lijepe, široke, velike žute listove, a listovi su često dlakavi i nazubljeni. Biljka je veoma otporna na teške vremenske uvjete i oskudno tlo, te može rasti u divljini tijekom cijele godine. Ono što je dakle zapravo najbitnija perspektiva dakle ovoga ulja ili ulja noćurka, ili bi se nazvali na engleskoj verziji Evening Primrose Oil, vam je specijalna verzija jer što on u svom sastavu ima izuzetno veliku količinu onih zdravih masnoća i drugih naravno nutrijenata. Ovo ulje je bogato esencijalnim masnim kiselinama koje osiguravaju građevne blokove za stanične membrane i hormone. Glavna prednost ovoga ulja je opskrba zdravim mastima, posebno vrstama koje se nazivaju omega-6 masnih kiselina. Ulje noćurke ima dvije vrste omega-6 masnih kiselina, uključujući linolnu kiselinu i y-linolnu kiselinu koja se naziva i gama-linolna kiselina. I upravo ova iznimno velika koncentracija ovih zdravih masnoća ima značajno dakle prirodno i antioksidativno dakle i protuupalno djelovanje za naš organizam i osim ovih specijalnih ulja u ulju od noćurka itekako imate veliku količinu vitamina A, vitamina D, vitamina E, vitamina K i isto tako u sebi sastoji beta-acetoferol i kafeinsku kiselinu i puno drugih perspektiva. I osim što možete očekivati dakle značajno poboljšavanje zdravlja jetre i istraživanja pokazuju ukoliko redovito konzumirate ulje od noćurka specijalno preventivno djelujete na sprječavanje nastanka ciroze jetre. Što je jedna od onih jako loših bolesti, ali generalno zdravlje vaše jetre redovitim unosom dakle ovoga ulja možete se značajno pomoći. Isto tako ovo ulje vam je izvanredno za poboljšavanje zdravlja hormona. Specijalno za vas žene koji imate hormonalnih poteškoća, ovo ulje vam može pomoći. Možemo reći za početak žene širom svijeta uzimaju Evening Primrose Oil ili skraćenica EPO za prirodno liječenje simptoma PMS-a zbog sadržaja esencijalnih masnih kiselina. Plus može pomoći u smanjenju neželjenih simptoma menopauze. To je jedan od najpreporučljivijih dodataka prehrani za menopauzu. Pokazalo se da dobivanje dovoljno omega-6 masnih kiselina podržava ukupno hormonalnu funkciju u tijelu i specijalno je dakle bitno za reći da ovakvu vrstu ulja dakle ne uzimate tjedan, dva, tri za hormonalne poteškoće, nego čak može vam trebati nekoliko mjeseci. Međutim, ovo je prirodan način puno bolje funkcije vaših hormona. Dakle, i za menopauzu i za samu menstruaciju i još jedna krasna verzija korištenja ovoga ulja jer potiče plodnost, specijalno kod samih žena. Čini se da EPO može povećati proizvodnju cervikalne sluzi, čimbenik uspješne reprodukcije, a time i prirodnog liječenja neplodnosti, jer ova tekućina pomaže u stvaranju prijateljskog okruženja za samu spermu. To je jako bitno za reći. Isto tako, sve osobe koje imaju recimo problema sa aknama, ovo je često vezano za mlađe osobe i specijalno ako su ženske mlađe osobe koje ste sklone aknama, redovito korištenje ovoga ulja može vam značajno pomoći. Isto tako ovo ulje sprečava gubitak kose jer potiče bolji rad hormona i isto tako potiče zdravlje kože. Ne samo akne, nego imate značajnu mogućnost prirodnog liječenja čak onih situacija vezanih za dermatitise, ekceme, psorijaze i sl. Uzima se najčešće oralno, ali ponekad se može i u drugim naravno formama. Dakle, za kožne bolesti ulje ovo je fenomenalno. Isto tako vodite računa. Radi svog specijalnog nutritivnog sastojka, ovo ulje može pomoći svima vama u sprečavanju nastanka osteoporoze. Ovo je opet u velikoj opasnosti, sve ove žene koje imate preko 50 godina, veliki broj vas već ste sada ili imate osteoporozu, iz ove perspektive se ti možete pomoći i isto tako od ulja od mačurka jako blagotvorno djeluje na funkcioniranje vaših zglobova. Apsolutno vodite računa da je prirodni lijek ulje mačurka za reumatoidni artritis, a reumatoidni artritis je autoimuno stanje koje je obično uzrokovano kombinacijom genetskih, okolišnih i hormonskih učinaka. Ono što je još jedna krasna informacija, i to naravno zdravstvene studije pokazuju, ulje od mačurka može pomoći puno boljoj funkciji srca i krvnih žila, smanjujući rizik od srčanog udara, čak i moždanog udara, jer ove zdrave masnoće imaju mogućnost prirodnog uklanjanja i prirodnog, možda čak potencijalnog nastanka krvnih ugrušaka. Ja bih rekao da ulje od mačurka ima još puno drugih zdravstvenih blagodati, ovo su one znanstveno dokazane. Za današnju emisiju mi je bilo bitno za reći da istraživanja pokazuju, ukoliko želite poticati zdravlje vaše jetre na potpuno prirodan i siguran način, uzimajte ulje od mačurka. Preporučene dnevne doze su 500 mg 2 puta dnevno uz samo jelo i o tome naravno vodite računa. Iako često ove dodatke prehrani kada ih kupite morate imati na onim ambalažama koji ste kupili od nekog proizvođača, on kaže preporučenu dnevnu dozu. Međutim, istraživanja pokazuju za sprečavanje ciroze jetre i generalno puno bolju funkciju jetre, ulje od mačurka uzimajte 2 puta dnevno uz jelo uz 500 mg. Svi moji dragi gledatelji, kako vi prirodno liječite bolesnu jetru? Ajde, komentirajte dolje ispod video zapisa ako imate bilo koji drugi savjet. Ukoliko niste u stanju doći u moju ordinaciju na liječenje, imate veliku mogućnost dogovaranja mojih privatnih telefonskih konzultacija. Konzultacije radim desetljećima sa pacijentima iz cijeloga svijeta. Konzultacije putem telefona se rade na hrvatskom ili engleskom jeziku. Za više informacija nazovite brojeve telefona koje vidite na ekranu za pacijente iz Hrvatske. Isto tako nazovite brojeve telefona za pacijente iz cijeloga svijeta. Još više informacija o mojim privatnim telefonskim konzultacijama možete saznati na mojoj internetskoj stranici www.mariolab.eu. Isto tako ove informacije možete pogledati ispod svakog mog videozapisa, imate poseban link koji možete pogledati. I naravno, ukoliko želite svakodnevno primati moje savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja, dolje ispod video zapisa pretplatite se na moj kanal. Kako se, moji dragi gledatelji, bolesna jetra pokazuje u svojim karakterističnim simptomima, to saznate u video zapisu pored mene. Kao i uvijek, ključno je da prepoznate bolesti u ranoj fazi, a ovaj video zapis će vam značajno pomoći. Hvala lijepo što me pratite me i dalje. Za druge emisije, lijep ugodan.